kad bi trebao dati naslov ovom mom slobodnom govoru, on bi bio HOS u vrtlogu hrvatske politike. Nakon zadnjeg skandala u Zadru, a prije toga se slična stvar dogodila u Okučanima, pa mjesec dana prije toga u Jasenovcu, ozbiljan sukob predsjednika Republike sa pripadnicima i simbolima HOS-a. I nakon toga HOS postade jedan ozbiljan politički problem u Republici Hrvatskoj. Ja kao autentičan predstavnik i pripadnik ove ozbiljne ratne, neću reći vojne, nego ratne formacije, uzimam si pravo, a osjećam i potrebu progovoriti. Tim više što me moji prijatelji, suborci iz prve crte pozivaju često da progovorim posebno na ovu temu. Kad kažem autentičan HOS-ovac ili pripadnik HOS-a, prošao sam od zapovjednika voda i satnije do načelnika ratnog stožera, sve moguće ratne i zapovjedne varijante u HOS-u, vratio se ponovo u Hrvatski sabor i evo došao u priliku rješavati ono što sam smatrao da je riješeno tamo negdje 91., 2., 3. godine kad smo mi HOS-ovci pokazali na terenu i na ratištu tko smo, što smo i koliko vrijedimo. Međutim, nakon zadnjeg skandala krenule su velike priče iz 3 izvora. Moje prijatelje, moje suborce, pa i mene osobno, najviše smetaju oni koji nas brane, oni koji nas ne vole, koji nas napadaju, koji idu gotovo dušmanski na nas, oni su barem jednostavni. Oni ne osporavaju naš doprinos obrani Hrvatske. Međutim, njih smeta nešto drugo. Njih smeta uzvik "Za dom spremni" u našem amblemu, u našem grbu, u našem pozdravu. Tvrde da isti takav pozdrav, iste takve insignije, da je imala jedna druga hrvatska vojska, da je to imala ustaška vojska u II. Svjetskom ratu i istini za volju nisu daleko od istine. Stvar treba postaviti kako treba da bi se problem riješio. Oni koji nama u ovom trenutku čine najveću štetu, to su ti kojekakvi koji nas brane pričama da HOS-ov pozdrav "Za dom spremni" nije ustaški, nego stari hrvatski povijesni pozdrav, pa krenemo kroz povijest, nigdje mi takav pozdrav naći ne možemo. On je prvi put kao takav složen i izgovoren 1929. godine nakon šestojanuarske diktature Aleksandra Karađorđevića. Pa onda priče HOS nema veze sa ustaštvom i fašizmom. Sa fašizmom nema veze, sa ustaštvom veze ima, ali treba vidjeti kakva je to vrsta veza. Pa dalje, moderna hrvatska država je nastala na temelju Domovinskog rata, ne treba ulaziti u II. Svjetski rat. Da bi ovaj problem riješili, trebamo ući u II. Svjetski rat i vidjeti što se tamo događalo. Nešto što je vrlo zanimljivo, da nam i prijatelji i neprijatelji spočitavaju taj fašizam, taj fašistički pokret. Hoćemo li doživjeti da neko u hrvatskoj javnosti napokon kaže nešto značajno o tom fašističkom pokretu? O tom pokretu koji je nastao 23.3.1919. u Milanu, pa se proširio po cijeloj Europi, pa došao u bivšu Jugoslaviju. Međutim, u Sloveniji je našao utočište. U Srbiji je našao utočište, Hrvati ga nisu željeli. 29. godine u Sloveniji su osnovana 2 takva fašistička pokreta i fašističke ćelije. 30. godine to isto se dogodilo i u Srbiji. Kod Hrvata, dok je hrvatska volja odlučivala o tome, takvog pozdrava nije bilo. Ja se bojim da ću vrijeme potrošiti prebrzo i u dogovoru sa mojim prijateljima. Tema je zahtjevna, ja ću je nastaviti sutra. Međutim, dakle, najvažnije da vam ispričam onu priču koju sam saznao od dvojice HOS-ovaca. Jedan je 35-godišnji Marko Skejo, odnosno 35-godišnji kad je ušao u rat, a drugi 16-godišnji Darko Peranović. 2 vrlo zanimljive priče koje će najbolje ilustrirati kako su ti hrvatski domoljubi
iz kog razloga su pristupili HOS-u? Kolegice i kolege saborski zastupnici, uvaženi potpredsjedniče Sabora. Ovaj petominutni govor iskoristit ću da najavim sutrašnju zajedničku tematsku sjednicu čak 3 saborskih odbora. Odbora za ravnopravnost spolova, Odbora za obrazovanje, znanost i kulturu i Odbora za informiranje, informatizaciju i medije. Tema ove zajedničke sjednice, čak 3 odbora, bit će što institucije mogu učiniti u slučaju spolnog uznemiravanja na javnim institucijama. Osim članova i članica odbora koji će sudjelovati na ovoj zajedničkoj tematskoj sjednici, zadovoljstvo mi je da mogu reći da su se na nju odazvali i svi pozvani gosti iz javnih institucija koji su u posljednje vrijeme direktno ili indirektno bili dio ovih rasprava koje se tiču spolnog uznemiravanja na javnim institucijama. U tom smislu u rad ove sjednice uključit će se i Radovan Fuchs, ministar znanosti i obrazovanja, Nina Obuljen Koržinek, ministrica kulture i medija, Jure Martinović, državni tajnik Ministarstva pravosuđa i uprave, Višnja Ljubičić, pravobraniteljica za ravnopravnost spolova, Marin Milković, predsjednik Rektorskog zbora, Damir Jugo, predsjednik Vijeća veleučilišta i visokih škola, Franka Perković Gamulin, dekanica Akademije dramske umjetnosti, Kazimir Bačić, glavni ravnatelj HRT-a, Morana Paliković Grudan u ime Nadzornog odbora HRT-a, Helena Mežnar, predstavnica Radničkog vijeća HRT-a, Maja Mamula, koordinatorica Ženske sobe, Josip Periša, predstavnik Studentskog zbora Sveučilišta u Zagrebu i predstavnik Vijeća studenata veleučilišta i visokih škola. Sutrašnja sjednica jedinstvena je prilika koja pokazuje da postoji zajednički interes i mogućnost dogovora da neovisno o našim stranačkim pripadnostima progovorimo o jednoj temi koja je od društvene važnosti. To je tema spolnog uznemiravanja na javnim institucijama. Imamo tu priliku da o toj temi razgovaramo i sa ostalim društvenim akterima koji su uključeni u ovaj dijalog i da po prvi put otvorimo sva pitanja koja su javnost mučila proteklih dana, da na njih dobijemo konkretne odgovore, ali da se pokrenemo i korak iznad toga, da dođemo do onoga što je naš temeljni zadatak, a to je kreiranje primjerenog zakonodavnog okvira da bismo onemogućili spolno uznemiravanje u budućnosti. Povodom ove sjednice, imajući u vidu sve načine na koje ova rasprava tekla u javnosti proteklih dana i potencijalne smjerove u kojima će se dalje razvijati, htjela bih istaknuti 2 stvari. Prva je da smo sve više svjedoci jednog procesa institucionalizacije medija, a to je da su mediji ti koji otkrivaju, procesuiraju i kažnjavaju zločince. Sve što se događa i na razini drugih afera, tako i onih afera kojima se tek naknadno bavi Državno odvjetništvo, a sada i u slučaju spolnog uznemiravanja, odvija se isključivo kroz medije. Mi uistinu živimo u medijski posredovanoj stvarnosti i mediji su u startu odredili i dali jedan početni impuls cijeloj ovoj priči jer su ukazali na sami problem. No ukoliko nastavimo njegovati isključivu institucionalizaciju medija, a zanemarivati institucije koje bi se trebale u prvom redu baviti procesuiranjem ovakvih slučajeva, mi se nalazimo u jednoj opasnoj zoni gdje žrtve mogu biti potencijalno dvostruko viktimizirane time što se njihovi slučajevi protežu kroz medije. Jednako tako nalazimo se u opasnosti da dođemo i do bijesne gomile, jer koliko god uloga medija u društvu bila važna, procesuiranje kroz medije samo je korak do javnog linča u koji se mogu uključiti svi ostali. U tom smislu nadam se da će ova sjednica doprinijeti ojačavanju institucija koje će moći kvalitetno obavljati ovaj posao. A druga stvar na koju bih htjela upozoriti na tragu Kantova kategoričkog imperativa, čija jedna formulacija govori da treba djelovati tako da tretiraš ljude kao i sebe uvijek kao cilj, a nikada kao sredstvo, na tragu svega onoga čemu smo svjedočili proteklih dana u javnoj raspravi, da nam ne bi trebale rasti zazubice svaki put kada se pojavi određeni slučaj, niti bi se ijedan slučaj spolnog uznemiravanja trebao iskorištavati u neke druge privatno političke obračune. Da bismo pronašli minimum zajedničkog konsenzusa koji nam je potreban i za koji vjerujem da postoji o ovoj važnoj i teškoj temi, trebamo se othrvati porivu da iskorištavamo ovu temu za neke druge interese i fokusirati na ono
ono što je sam predmet rasprave. Nadam se da ćemo u takvom konstruktivnom duhu imati priliku svi zajedno sutra raspravljati o spolnom uznemiravanju na javnim institucijama. Hvala. Hvala lijepa. Zakona o hrvatskom kvalifikacijskom okviru po pitanju sveučilišnih stručnih studija stavlja ovo na pravednu osnovu po treći put i vraća stvari na pravo mjesto. I on izjednačava i potrebu i za stručnim i za sveučilišnim studijima, samim time i vrijednost za društvenu zajednicu jednako. Oni se možda educiraju za različite smjerove, ali jednako važno je društvu. Pitanje je što je sveučilište i druge nagnalo da 2 puta pokušavaju poništiti ovakve zakonske odredbe, da pokušavaju staviti stručne studije na nižu razinu podnoseći ustavnu tužbu kad su sami osnovali na tim istim sveučilištima te iste stručne studije. Gledajući samo etički nije pravedno. Jeste li zakonom omogućili tim stručnim studijama da se osnuju? Jeste. Jeste li preko obrazovnih ustanova dali akreditaciju tim istim stručnim studijima? Jeste. Jesu li ta ista sveučilišta osnovala te stručne studije? Jesu. A kad bi se ovako nešto uspjelo ukinuti, onda pravna sigurnost države ne postoji. Jer to znači zapravo da vama država može jamčiti zakonom da imate pravo na 20 godina po određenoj subvenciji uzeti kredit, vi uzmete kredit i država nakon 2 godine kaže mi smo malo razmislili, pravila više ne vrijede, evo sad vrijede nova pravila, vaše obveze su veće, žao mi je uzeli ste kredit. To vam je to. I to se može odnositi na svaku stvar u državi. E sad je pitanje, imamo li mi pravnu državu, imamo li mi sigurnost pravnu u ovoj državi ili je sve fluidno i podložno zakulisnim igrama? Ja želim Hrvatsku kao sigurnu pravnu državu. Osim toga, sa obrazovnog stajališta nije pravedno. Je li polaznici stručnih studija moraju zadovoljiti jednake uvjete kao polaznici sveučilišnih studija? Da. 300 je 300. Vrlo jednostavno. A o ekskluzivitetu doktorskih studija što pokušavaju sad sveučilišta napraviti, to je tek posebna priča. Dragi momci, želite polaznike doktorskih studija, ne možete ih dobiti silom zakona, nego kvalitetom obrazovnog kadra vaših profesora i nastavnog programa. Kraj priče. Najveći problem nisu ni okviri, ni podzakonski akti, ni zakonski akti. Problem je kvaliteta ljudi i broj kvalitetnih ljudi. A meni se čini da sa svakim novim obrtajem, novim krugom tog obrazovnog ciklusa u tom obrtaju i krugu ostaju s većinom lošiji. I oni kruže i oni cirkuliraju i recikliraju se. I tu ne govorim o razini neke učiteljice od 1. do 4. osnovne u područnoj školi. Ja govorim o crème de la crème obrazovnoga sustava u Hrvatskoj, o onima koji su zadnjih 20-30 godina i ministri i dekani i rektori i njihovi pomoćnici, oni koji trebaju usmjeravati naše obrazovanje. O njima. Kako se meni čini, doseg tih ljudi je očito dogovoriti prodaju tehničkih pomagala u 4 godine svog mandata. I to je to. A to što nama razina obrazovanosti, rang lista naših sveučilišta, fakulteta doseže doslovno brzinu slobodnoga pada, ja ne vidim da to njih previše dira. A to bi zapravo trebala biti njihova uloga i odgovornost. Je li trebam govoriti o stanju u sveučilištu kada je najbolja slika tko je predsjednik sveučilišnog savjeta? Notorni Luka Burilović. A mislim da dalje o tome ne treba govoriti. Ali ne mislim ja da je problem samo HGK. Imamo mi više HGK-ova u državi. Ja vjerujem da bi iste sliku, isti okvir ponašanja i djelovanja pronašli i u drugim ustanovama koje služe kao produžni kabel vladajućima sa već predviđenim mjestima za uštekati zaslužene prvoborce. I onda ruka ruku mije. Te iste ustanove napišu tako divne projekte da ova ministarstva njih moraju nagraditi višemilijunskim iznosima, a onda te iste ustanove poput HGK šalju svoje ljude da kroz vijeća, senate i ostalo kontroliraju iste te ustanove. Naoko sve formalno čisto, sve puno gnjileži.
I ovo što se događa danas u obrazovanju nije posljedica obrazovanja, posljedica je loše politike i toga trebamo biti svjesni. Hvala.